Ima pravo, ovo je trenutak istine, ali znam da postoji jedno čudovište koje mi može pomoći da pobjedim. Samo moram vjerovati i pozvati ga istog trena. Naprijed, kocke! Ajde, Yugi! Pozivanje razine 4! To! Dobro bacanje! Baš šteta što sam te toliko priklještio da ne možeš rastvoriti kocku. Nemoj biti tako siguran. Kako to misliš? Kocka se može rastvoriti na više načina, Duke. Samo moraš vjerovati. Nemoj ti meni govoriti kako se igra moja igra! Pustit ću da ti kocke kažu. Rastvaranje kocke! Nema nikakve šanse. Ne! Savršeno se uklapa! Dovršio si pozivanje! Da, i sad pozivam mračnog čarobnjaka! Mračnog čarobnjaka! O! Ne! Mračni čarobnjak me nikad nije iznevjerio, Duke. Sve što moram učiniti je vjerovati u svoje kocke i sigurno će se pojaviti. Cijelo sam vrijeme podcjenjivao ovog klinca, a sada je uspio rastvoriti svoje najdraže čudovište. Jesam li se možda prevario u vezi njega i Pegaza? Ne! Ne mogu vjerovati! Pomičem mračnog čarobnjaka naprijed. Iskoristit ću njegovih 40 bodova za napad kako bi uništio neumoljivog Orgota. Napad mračnom čarolijom! Sa samo 20 bodova za obranu, Orgot mu se ne može suprotstaviti. Eto ti sad, Dukice. Da, bravo, tako treba. Yugi, pobjedio si ga u njegovoj vlastitoj igri. Samo se ti smij, Yugi. Biće mi još slađe kad ti uništim tvoj posljednji srčani bod. I znam savršen način za to. Tvoja prednost ovdje završava. Ha! Pomičem mračnog napadača! Što hoće taj kostur? Sjećaš se kada sam ti govorio o pozivanju elementa, Yugi? Što je sad to? Voliš li iznenađenje, Yugi? Jer ćeš uskoro dobiti jedno. Došlo je vrijeme! Mračni napadaču, otvori kovčeg s blagom! Započinje pozivanje. Što bi to moglo biti? Upoznaj se s čudovišnim topom! Čudovišnim topom? Šta je to? Što čini? Uništava Yugijevog mračnog čarobnjaka! Što nije u redu, Yugi? Nikada nisi čuo za čudovišni top? Baš šteta, jer da jesi, znao bi da je čudovišni top oružje koje neprijatelja gađa čudovištem umjesto tanetom. A danas je meta tvoj mračni čarobnjak. Čudovišni top, priprema, pozor! Aktiviram posebnu sposobnost mračnog čarobnjaka! Što si učinio? Sakri se u čarobne šešire! Jesi li sretne ruke, Devline? Jer moraš pogoditi od prve pod kojim je šeširom moj čarobnjak. Tvoji tajani trikovi neće spasiti ovaj put, Yugi. Čudovišni topu, napadni mračnog čarobnjaka ispod drugog šešira s lijeva. Paljba! Mora biti ondje! Čini se da nisi pogodio. Ne, nemoguće! Preživio je! Morao bi ti zahvaliti, Duke, što si učinio posebne sposobnosti mračnog čarobnjaka istima kao i u dvoboju čudovišta. Njaranzo, povuci se na svoje početno mjesto! Mračni čarobnjak ima još par posebnih sposobnosti. Morat ću ojačati svoju obranu prije nego izgubim svoju prednost. Možeš bježati, Devline, ali ne možeš se sakriti. Iskoristit ću te dvije čarobne oznake kako bi aktivirao još jednu posebnu sposobnost svog mračnog čarobnjaka. Njegovu čarobnu kutiju! Tvoj Warp vrtlog me nadahnuo da pronađem drugi put do tvoje strane polja. A kako ćeš to učiniti, žrtvujući vlastito čudovište? Ne! Jaranzo! Tvoj čarobnjak zamijenio mjesto s mojim čudovištem! I sada je u položaju za napad. Nema ničega između nas što bi zaštitilo moje srčane bodove. Da,
i zadat će ti posljednji udarac. Napad mračnom čarolijom! Ej, više nisam džukac! To... Super!